samo zna pravu istinu i doživjela sam veliko poniženje, jer osobe sa kojima sam bila dobra, mi smo bili samo prijatelji i ništa više. Ja nisam bila ničija ljubavnica, jer trpim jako veliko poniženje od susjeda i ljudi sa kojima sam molila, s kojima sam bila dobra, ponizili su me do dna. Hvala ti, Isuse, ali ja sam im oprostila. Isus te ljubi, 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 aleluja, Isus te ljubi, aleluja, Isus te ljubi, aleluja, Isus te ljubi, aleluja, Isus te ljubi. Hvala Isus i Marija, ja sam Anica, dolazim iz Zagreba. Na ovome seminaru sam osjetila posebne znakove na tijelu. Počela sam istezati vrat, kičmu, poravnanje. Osjetila sam trnce na koljenima, na nogama. U počivanju u duhu sam čula unutarnji glas: ozdravio sam ti cijeli tvoj život, počivaš na dlanu moje ruke, ozdravit ću i tvoju obitelj. Amen. Isus i Marija, ja sam Draga iz Župe Stenjevec. Prije 1,5 godina sam operirala rak lijeve dojke, a sad u srijedu idem u bolnicu na operaciju druge strane. I evo, večera sam osjetila pod rukom kao nekako jako boli i vrućinu i mislim da me je Isus ozdravio. Hvala Isusu. Hvaljen Isus, ja sam Ankica. Gospodin me večeras ozdravio od zarobljenosti zlodusima. Slava Isusu. Slava Isusu, što se nisam bojala doći ovdje da mu zahvalim. Slava Isusu. Slava. Večeras mi je Isus ozdravio uši da čujem sveto evanđelje. Jer svaki dan skoro idem na misu i često su mi uši gluhe na Božju riječ. Čak sam kupila knjižicu od oca Mirka Novosela da bi pratila evanđelje svaki dan. I danas prije molitve ja sam se našla na smokvi i vidjela sam Isusa koji prolazi pored mene i sve je to bilo za mene. I iščekivanju sam bila što će mi reći dalje. I jedna sreća, zadovoljstvo i čujem. Jedan naš profesor, kad je tumačio evanđelje, kad se Zakej popeo na smokom, on kaže da je Zakej bio negdje u gradu, popeo se na semafor. Hvaljen Isus Marija, ja sam Dragica. Večera sam osjetila, imala sam oduzetu s lijeve noge, išla mi je lijeva noga prema unutra. Ja imam istu snagu u nozi i hodala sam da me gleda prijateljica i zna i puno me ljudi tu. I veli da puno bolje hodam. Hvala. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Zorica. Evo, ovdje su moji nalazi sa 12... Dobro, hvala. Sa 12 dijagnoza
i mogla bih reći potpuno da ne živim više ja nego Krist u meni. 3 operacije karcinoma i moj 3. susret sa paterom Ivom. Počela sam trpiti od velikog straha i depresije, rekla sam da više neću ići na kontrolniku niti ništa. Danas sam dobila ponovo pouzdanje u sebe i sad ću se prijaviti dalje na kontrolu. Slava Isusu! Hvala Isus i Marija. Ja sam Mađa, dolazim iz Dugog Sela. Evo, Gospodin me ozdravio od psihičke bolesti. Sad sam već 3 mjeseca u mirovini. Bila sam 4 puta po 3 tjedna na psihijatriji. Ne trošim nikakve lijekove. U Tramošnic kad je Frejvilo bio, bila je molitva, bila sam tada. Tad me Gospodin oslobodio od duha samoubojstva kad je ona jedna žena svjedočila da isto je taj problem imala kao ja. I od duha epilepsije. Sad više ne padam kad Frejva moli oslobođenje od tog duha. I u prošli četvrtak sam bila u Hrvatskoj tišini. Gospodin me oslobodio, bila sam vezala na lancima, vidjela sam svoje ruke vezane lancima. I Gospodin me Isus oslobodio, vidjela sam svjetlo na lancima kad me Isus oslobađao. Slava Isusu. I još nije gotovo. Kad sam bila u Tramošnici, tako sam bila žalosna da mi Isus neće da ozdravi. Ali me ipak Isus tad ozdravi, ali ja to nisam znala. Nego se poslije potvrdilo. Slava i hvala Isus, imam puno toga, ne mogu. O velike zbog, sve dolar i kraj. O velike Bog, svi snajno velike Bog. O velike Bog, sve dolar i kraj. O velike Bog, svi slavim Boga. Hvala Isus i Marija. Ja sam Mario Dubnjak iz Kaštel Kamvilovca. Imam probleme sa koštanim sustavom. Međutim, danas sam osjetio kada je Fra Ivo molio za bolesti kralježnice, toplinu u rukama, struju koja mi je prošla niz kralježnicu, bol koja je postojala u torakalnom dijelu kralježnice, toga više nema. I hvala Gospodinu. Hvala Gospodinu. Evo, ja sam Željka i slava Isusu, posvjedočit ću kako mi je Gospodin dao danas milost jednog prekrasnog oprosta. Inače, danas je Sveta Faustina, rođena na današnji dan. To vam znam zato što je na današnji dan prije 6 godina umrla moja mama. I danas je na župi misa za nju i ja sam stalno bila u dvojbi što da činim. Ali Gospodin zna, tamo je prikazana misa, tu je prikazana misa. I za vrijeme mise velečasni je govorio o Zakeju i ja si mislim, dobro je Gospodine, ja poput Zakeja tebe čekam danas u svom srcu, ti i ja smo skupa. I dalje teče propovjed i veli Fra Ivo priča o onom Francuzu koji je ubio onu djevojku. I kad je na sudu bilo, kad su roditelji rekli da praštaju, tako sam osjetila tu njihovu ljubav i tu njegovu patnju i počela sam snažno plakati. Ali mislim si, Bože moj, pa ja sam osjetljiva, ja na svašta plačem. Međutim, kad je preupitao brata Frederika, da li možeš prihvatiti ga za brata, tada sam osjetila i vidjeti, a on je rekao kako ne bi mogao Isusa voliti u njemu.
tad se u meni dogodio jedan oprost, slava i hvala Isusu, da bi odmah nakon mise, to je ispričala bratu Marijanu, samo šta se desilo, on veli, nekom si oprostila. Amen, aleluja. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Milica. Došla sam svim s takvim bolovima u kičmi da sam si mislila, Isuse, pa kako ću ja izdržati misu i sve poslije to do zadnjega. I kad je svećenik molio za ozdravljenje, ja sam tako u dlanovima osjećala trnce i ko da mi neko sa palcima pretisnuo dlanove. Cijela sam bila u jednoj vodi. Evo ja sad kad sam vidjela koliko je sati, ja sam se točno iznenadila kako sam ja uopće, kako me Gospodin ozdravio. Hvala mu i slava mu. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Zlata, dolazim iz Splita. Htjela bi dragom Isusu zahvaliti za ovaj put koji sam došla na nagovor svoje sestre. Imala sam problema sa koljenom. Čim sam došla odmah ovdje, odmah sam osjetila milost kroz moje ruke koje su mi trnile. Preispitivala sam se, mislila sam kao to je vrućica, nije to baš nešto tako, dok mi nije dao Bog veću milost kroz koljeno koji sam osjetila, dugo vremena je to trajalo. Još najveća milost koju sam doživjela kad se prikazivalo presveto dragocjena krv Kristova i oltarski sakrament, tada sam vidjela svjetlo. To svjetlo sam, isto pitala sam sestru da li ona to vidi, međutim ona je rekla ne. Ja sam još jedno, uvijek sam pitala, Bože, jesi li ti? Da, on mi je otvorio svoje srce, raširio je bijeli plašt i rekao je, ja sam tu, blagoslivljam cijelu ovu dvoranu, sve vas blagoslivljam. Ja sam ga ispraćala na kraju, kad je odlazio, tako sam bila tužna, ali sam u srcu bila radosna, jer znam da je dragi Isus ovdje. Ja vam svjedočim svojim srcem, svojom dušom, svojim tijelom, jer ga i sada osjećam. On je tu, bijelim plaštom, sve nas ovdje krvi. Hvala Isusu i slava mu za ovo svjedočanstvo, jer sam se mislila da li ja imam snage doći ovdje i kazat nešto da mi možda netko ne bi rekao, pa Bože, ona umišlja. Hvala ti, slava Isusa. On je svima Bog i kralj, da nema mizerno vječna je ljubav njegova. On je svima Bog, a Bog, on je svima Bog i kralj, da nema mizerno vječna je ljubav njegova. On je svima Bog. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Renata iz Zagreba i želim posvjedočiti da mi je danas Isus zaliječio istrošen zglob na lijevom stopalu. Inače bi imala problema ovako dugo stajati i taman za vrijeme klanjanja sam baš osjetila jako bol kao inače kako bi me boljelo kad bi stajala cijelo vrijeme. Ali eto, onda je došao Isus u trenu i ozdravio me. Hvala je Ja sam baš htio pitati ko je to, koga je Isus izliječio od bolesti sloba noga. Hvala mu slava. Ali još netko? Ja sam Isitor, dolazim iz Zagreba. Imao sam problema sa lijevom nogom, odnosno sa koljenom, jel? I lijevom nogom. Međutim, evo, za vrijeme cijelo nisam mogao sam sjediti, koljeno me, hvala Bogu, ne boli. I hvala Isusu. Slava Isusu. Hvaljen Isus i Marija, ja sam Nada. Dok je fra Ivo molio da će Gospodin doći i da će medicinskim sestrama biti tople ruke za dar izlječenja, ja nisam osjetila toplinu, nego je Isus stavio
križić na svaki moj dlan. Tako mi je srce jako zatitralo i zaigralo i u 9 sam za pokojne i najedanput se pojavio moj stric koji je prošao kroz nekakvu ogradu, onako ljudit i srdit, a taj moment je mene opuzila jaka radost. I prvi put sam kod Fraive i ovo nisam nikad vidjela, toliki dodir ljubavi kako Krist polaže svoje svete ruke na naše glave. Slava ti, Isuse. Ako netko želi kupiti moju prvu knjigu, može tamo na izlazu kod Miroslava, mislim da je on na stoliću i nekakve kazete, dakle sa naših susreta, može tamo uzeti i onu molitvicu u ime Isusovo. To dobivate besplatno. Dragi moji preostali prijatelji, neki su otišli, ali nema veze, Isus je tu. Evo dakle, mi smo kraju, svaki početak ima i svoj kraj. Moramo priznati da nam je bilo lijepo, da nam je bilo prekrasno. Slava Isusu, slava Isusu. Evo, pljeskali ste, ali sad još jednom, još jače zaplješćimo Isusu. Slava Isusu. Aleluja. Evo, još samo malo pažnje. Ja uistinu želim ponajprije reći velikom Bogu, živom Bogu, snažnom Bogu hvala. Hvala Isusu za sve što je učinio u našim dušama, u našim životima i u našim srcima. Slava Isusu! Slava Isusu! Jedno veliko hvala želim reći i Fraivi. Hvala Fraivo što si bio među nama. Hvala ti za svaku riječ koju si izgovarao i za svaku riječ koja je dolazila kao melem na duše i na srca ovih ovdje ljudi prisutnih. Hvala ti. Neka se Gospodin uvijek po tebi proslavlja i uvijek budi njegova riječ, njegov korak, njegov pogled, njegova ljubav i njegova nježnost. Hvala ti. Isus, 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 Isus ujutra, Isus u podne, Isus, Isus, kada se spušta nova, otac ujutra, otac u podne,
gospođi Dragici Šimunec, premda mi je rekla da joj se ne trebam zahvaljivati, ali vjerujte mi, bez njezina dopuštenja i povjerenja ne bi se ovaj susret dogodio ovdje. Mislim da je otišla, ali nema veze. Jedno veliko hvala želim reći mojim prijateljima, Stipi, Bibi, Ivanu, Peji, svima, Lordanu, Nikoli, svima vama i sva ova ljepota ovdje koju vidite, par noći se to radilo, svi su bili spremni pomoći i svi su molili. Hvala vam za vaše molitve. Također želim zahvaliti gospodinu Branku, koji je šef ove velike sale, koji je ne razmišljajući za 5 minuta je javio i dozvolio da se ovdje može održati ovaj susret. Dakle, ja mu zahvaljujem gospodinu Ivici, Andriji, zahvaljujem svima vama, zahvaljujem evo svakom napose, ja ne mogu nikakvu nagradu niti ništa drugo vam dati osim molitve, a gospodin može biti najveća nagrada i snaga, pa neka vas moć i snaga njegove krvi sve štiti i blagoslovi. Amen. Aleluja. Gospodin s vama, vas i vaše obitelji neka blagoslovi i zaštiti svemogući i dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođite u miru i u radosti. Hvaljen Isus i Marija, Bog vas blagoslovio, laku noć. Hvala lijepo za susret u Isusu Kristu. Hvala lijepo i sviračima koji su ovako lijepo svirali i vama koji ste snimali, Miroslavu i Anti koji ste slikali. Koga sam još zaboravila? Evo, smatrajte, svima hvala.